Dobro večer, evo, pozdrav svima i da se kratko svrnemo na turniru Sarajevu koji je jedan od najjačih na ovom dijelu Balkana. Sudjelovalo je preko 260 ekipa i za tako jedan mladi klub kao što smo mi koji postoji 8 godina mogu reći da je jedan veliki, veliki uspjeh, pogotovo tog našeg 2013. godišta koje je došlo do samog kraja, iako smo nastupali u 8 kategorija i prvi puta u životu smo i sa 3 kategorije prošli skupinu, ajmo reći da sami prolazak skupine je uspjeh. A ovo tu je, ajmo reći, ostvarenje našeg sna i ovom prilikom čestitke cijele našoj ekipi, našoj akademiji i naravno našem najvažnijem akteru, našem treneru koji je bio kreator ovog svega i ovog našeg povijesnog uspjeha. Nekako prije samog turnira smo pričali da nam je bitno samo predstaviti našu akademiju u najboljem svjetlu, a evo na kraju nas je to i ta dobra igra i naše vještine koje mi cijelo vrijeme razvijamo u našoj akademiji nagradila jednom velikom zlatnom medaljom, što sigurno našim mališanima ostaju u velikom sjećanju i lijepoj uspjehu. Dobro večer, ja sam Daniel, bio i jako sam sretan što smo osvojili ovaj turnir i jako sam sretan što sam osvojio za najboljeg igrača. Ovaj pehar mi je najvažniji na moj cijeli život.